Predsjednica Republike Srpske je navela da će ova mjera biti realizovana za one koji žele da prođu kroz takvu vrstu testiranja i da će to biti omogućeno u sklopu zdravstvenog sistema Republike Srpske. Mi imamo nekoliko proceduralnih koraka da bi se to desilo i ovo je prilika da ja pozovem narodne poslanike, posebno one ljude koji su naši ljekari, nalaze se kao parlamentarci u Odboru za zdravstvo, da se odazovu pozivu na sastanak i da u petak usvoje izvještaj sa stručne rasprave, da bi nakon toga vlada mogla da usvoji ovaj zakon u konačnoj formi i pošalje ga Narodnoj skupštini na usvajanje, čime ćemo uvrstiti i ovu mjeru za koje interesovanje postoji veliko javnosti. Moram reći da sam dobila zaista i dosta pozitivnih poruka i ljudi su oduševljeni ovom idejom. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić rekao je da će mjere predložene danas na sastanku sa predsjednikom Srpske Željkom Cvijanović, poput besplatnih prenatalnih testova za sve trudnice, biti realizovane nakon usvajanja dva zakona. Podsjetit ću vas da svakako je predsjednica i prije izlazila sa odličnim inicijativama koje su uvrštene i kroz program dječje zaštite, svakako i kroz Fond zdravstvenog osiguranja, od materinskog dodatka, uvećanja dječjeg dodatka, uvećanja 100% naknada za porodilje, tako da ima masa stvari koje upravo dolaze evo od predsjednice i ovaj put što se tiče pronatalitetne politike, svakako nešto evo što smo razgovarali sada kako na koji način proceduralno da to uvrstimo. Direktor Fonda zdravstvenog osiguranja Dejan Kusturić rekao je da je mjera koju je predložila predsjednica Srpske jedina u zemljama okruženja gdje će fond preuzimati finansiranje realizacije ove mjere. Zadovoljstvo mi je da mogu reći da je Fond zdravstvenog osiguranja stabilan zahvaljujući redovnim uplatama osiguranika koje su značajno popravljene, ali i ogromnim pomoći vlade koja dodatno finansira određene projekte, pa samim time i ovaj i neke druge o kojima da kažem imamo odličnu saradnju. Kusturić je naveo da očekuju da će u narednih 10 dana u Narodnoj skupštini Republike Srpske biti usvojen zakon o zdravstvenom osiguranju kako bi pomenute mjere mogle biti realizovane.